Vrhu brijega stoji sa smješkom naš mali Snješko. Oči su mu crne, mrkva mu je nos, dali smo mu cipele da ne bude bos. Na glavi mu lona. Kad bih sve jezike ljudske govorio, i anđeoske, i ljudske i anđeoske, a ljubavi ne bih imao. Bio bih mjer. Božićna čarolija, svijetli, okićena jelka u domu tvom, ali ne tako jako kao Božić u srcu mom. Božić i svi se vesele, kuće i ulice ukrasiti žele. Obasjavaju kuću cijelu, a sreća, radost i snijeg ispunjavaju badnju noć bijelu. Da, djede, govorite čistu istinu. A sada, kao da smo zaboravljeni, sjedimo danima besposleni i kada nam kako pisamce stigne tu i tamo, odmah ga pročitamo. Sam prenosio vreć, ruke će mi otpast, mene boli glava. Sad sam baš ogladnio. Grane, na svakoj se želja njiše, radosno slavimo Božić, neka ljubavi bude sve više. Zar to nisi znao, svu noć mi ga je vjetro.